Dame i gospodo, prekjučerašnje imenovanje Ivana Paladine za ministra graditeljstva jest jedan od bahatijih, ali i štetnih poteza vladajuće većine predvođene Andrejom Plenkovićem. Imenovati za ministra osobu s dubioznim, te napose spornim životopisom, s ozbiljnim naznakama na upletenost u nezakonite radnje, koje nisu opovrgnute, jer očigledno i ne mogu biti opovrgnute, nije samo neodgovornost, nego namjerno nanošenje štete hrvatskim građanima od strane premijera Andreja Plenkovića. Projekt Kupari, u kojima ministar Paladina ne samo da je bio uključen kao direktor IGH, već i suvlasnik same tvrtke koja je dobila koncesiju od hrvatske države, dokazuje metodologiju kojom vladajući moćnici upravljaju Hrvatskom. Koncesija koju je tvrtka ministra Paladina dobila od hrvatske države je neprihvatljivo štetna za Hrvatsku i za hrvatske građane. Projektom Kupari ministar Paladina jest kompromitiran, a kompromitacija je, nažalost, jedan od kriterija za napredak u Plenkovićevom sustavu. Jer kriteriji za napredovanje u današnjoj vladi su ucjenjivost i poslušnost, što naravno podrazumijeva da stručnost i moral nisu dobrodošli vladajućim moćnicima u Hrvatskoj. Kad pogledamo činjenice projekta Kupari, onda imamo odgovor zašto u Hrvatskoj raste siromaštvo i zašto su hrvatski građani prisiljeni napuštati svoju domovinu. Naime, Republika Hrvatska dodijelila je koncesiju Paladinovoj tvrtki na 99 godina i to 130 tisuća kvadratnih metara uz more na Dubrovačkom primorju, a na tih 130 tisuća kvadrata su i građevine koje je potrebno sanirati, ali to isto znači da se prilikom ishođenja građevinske dozvole ne moraju plaćati naknade koje se prilikom nove gradnje inače moraju plaćati. Dakle, koncesijska naknada za područje koje sam upravo opisala, a koju Paladinina tvrtka plaća hrvatskoj državi, može se smatrati vrijeđanjem zdravog razuma i to u epskim razmjerima. Naime, ona iznosi nešto više od 10 centi po kvadratu na mjesečnoj razini, odnosno 1,3 eura po kvadratu za cijelu godinu. Kada uzmemo u obzir da Dubrovnik spada među 10 najpoželjnijih turističkih destinacija na svijetu, te da su cijene u Dubrovniku sukladno tomu izrazito visoke, onda vidimo na projektu Kupari kako se država Hrvatska doslovno pljačka. Kada bi Hrvatskom upravljali sposobni i odgovorni dužnosnici, onda bi koncesijska naknada morala biti desetine puta veća, a to znači da bi u općinski, županijski i u državni proračun samo za ovaj projekt ulazile na desetine milijuna kuna. Druga šteta u projektu Kupari je ta što Paladinina tvrtka koncesiju ima već 7 godina, ali projekt nije realiziran. Postavlja se pitanje kakav je to koncesijski ugovor u kojem investitor nema ni obvezu, ni vremenski rok u kojem mora objekte staviti u funkciju, odnosno izgraditi ih. Da je izabran ozbiljni svjetski investitor, objekti bi već bili izgrađeni, što bi koristilo i lokalnoj zajednici, ali i cijeloj Hrvatskoj. Treća šteta je ta da su objekti izgrađeni. Na takvom velikom projektu otvorilo bi se na stotine radnih mjesta, te bi se generirao i novi promet. Da je projekt Kupari realiziran, a Kupari doista jesu biser hrvatskoga Jadrana, bio bi to isto tako značajan doprinos podizanju kvalitete i veće konkurentnosti hrvatskog turizma, ali i hrvatskog gospodarstva u cjelini. Ali problem u Hrvatskoj je taj što su oni koji upravljaju državnom imovinom sami nestručni i vrlo često duboko korumpirani. A tijela koja trebaju istraživati ovako apsurdne i štetne poslovne odluke, kao primjerice DORH, blokirana su od vladajućih struktura i jednostavno ne rade svoj posao. Djelovanje države u slučaju Kupari nije izniman slučaj, već pravilo djelovanja hrvatskih državnih institucija. U slučaju Kupara je nedvojbeno dokazano da HDZ i SDP čine u biti jednu cjelinu i da između tih stranaka nema razlika, jer su čvrsto povezane korupcionaškom niti. Jer ovaj koncesijski ugovor, dame i gospodo, i cijela priprema nastali su za vrijeme SDP-a. Ugovor je potpisan za vrijeme HDZ-a, a Plenkovićeva vlada, iako je mogla i morala, nije ga razvrgnula.
Za napomenuti je da je ovaj koncesijski ugovor pripremljen od izvjesnog Mladena Pejnovića, koji je za vrijeme Milanovićeve SDP-ove vlade bio šef državnih nekretnina. Ključno pitanje koje se postavlja, koje je to kvalifikacije Pejnović imao da je postavljen za šefa državnih nekretnina? Naime, taj Mladen Pejnović bio je šef kabineta Mike Špiljka, koji je nekada bio predsjednik hrvatskih komunista i Jugoslavije. Taj pak Mika Špiljak je od suda u Minhenu okarakteriziran kao naručitelj ubojstva hrvatskog emigranta Stjepana Đurekovića. To znači, Mladen Pejnović zna voditi ured naručitelja političkih ubojstava, ali nije poznato, razumije li se u poslove s nekretninama, ni da je imao rezultate u tom segmentu poslovanja. Mi u Hrvatskoj imamo na tisuće obrazovanih, čestitih i marljivih ljudi koji se razumiju u poslovanje. Imamo na tisuće hrvatskih građana koji su u zadnjih 10 godina napustili Hrvatsku te su s time stekli i međunarodno iskustvo. U konačnici imamo Hrvate iz dijaspore koji su obrazovani i imaju iskustvo u poslovnom životu. Znači, Hrvatska ima ljude koji imaju poslovne sposobnosti i znanje, ali vladajući moćnici ne dopuštaju da ti ljudi dobiju priliku. Da bi ostvario svoje zdrave i normalne ambicije, prosječni hrvatski građanin mora napustiti svoju domovinu. Ovdje ću navesti konkretan primjer što znači uređen sustav s jedne i sustavni nered koji vlada u Hrvatskoj s druge strane. Jedan hrvatski mladi bračni par koji se bavio turizmom u Primorsko-goranskoj županiji pokušavao se osamostaliti. Ali naravno, ako niste dijete nekog udbo komunističkog moćnika ili novopečenog bogataša, dobiti primjerice prostor na dobroj lokaciji za otvoriti ugostiteljski objekt nije jednostavno. Taj mladi bračni par odselio je u Bavarsku i bez ikakvih priprema unajmio restoran i počeo raditi. Unatoč pandemijskim zatvaranjima, posao im uspješno ide. Kad smo ih pitali što je prevagnulo da napuste Hrvatsku, rekli su uvjeti rada. Jer hrvatski ugostitelj izložen je danas u Hrvatskoj teroru razno raznih inspekcija. Ovdje pak treba napomenuti da su ljudi koji rade u inspekcijama terorizirani od svojih šefova i mizerno su plaćeni. I kao što znamo, njihova rješenja ne odgađaju izvršenja, a kazne koje izriče državni inspektorat drakonske su. Smiješno niske plaće u državnom inspektoratu itekako su rezultat ciljane politike vladajućih struktura da potiču korupciju i na taj način sebi omoguće neometano bogaćenje i kršenje zakona. Jer inspekcijska tijela i državnog inspektorata, ali i porezne uprave, moraju biti neovisna, kvalitetno opremljena i dobro plaćena, jer samo kao takva mogu djelovati isključivo na temelju zakona i izvršavati onu svrhu zbog koje konačnici i postoje. I kažu nam ti ljudi, u Hrvatskoj su ugostitelji tjedno izloženi nekakvoj inspekciji. A u Njemačkoj, nakon 2 godine nisu ni jednom imali inspekcijski nadzor, već su oni sami zvali inspekciju radi uvjeta rada u pandemiji. Njemačka se inspekcija u roku od 2 dana odazvala njihovome pozivu i partnerski im pokazala što trebaju sukladno pandemijskim uvjetima napraviti. Inspektori su odbili popiti i čašu mineralne vode, a pritom su naglasili da ne smiju primati darove. To je poruka. Jasna pravila i transparentna primjena istih jest ono stanje koje je Hrvatskoj potrebno da bi se počela razvijati i da bi hrvatski građani mogli početi normalno i bezbrižno živjeti. Ali kada bi se poštivali zakoni, onda bi se cijenio rad i rezultati, a ne veze i lopovluk. U tom slučaju bi bili zadovoljni i inspektori i ugostitelji, jer bi svatko radio svoj posao. Jer Hrvatska ima vrijedne ljude, ali ti ljudi nemaju priliku raditi i živjeti od svoga poštenoga rada. Jer moćnicima odgovara nered kako bi mogli pljačkati i bogatiti se na štetu ogromne većine hrvatskih građana. No vratimo se ovdje na hrvatsku stvarnost, u kojoj velika većina političkih aktera otvoreno zagovara status quo u dokazanoj štetnoj politici za hrvatske građane. A slučaj kompromitiranog Ivana Paladine i njegovog imenovanja za ministra, te slučaj Mladena Pejnovića, najbližeg suradnika naručitelja ubojstava Mike Špiljka, govore nam sljedeće.
Sve njihove radnje mogu se vrlo jednostavno primjenom zdravog razuma i naravno zakonskih normi rasvijetliti, jer su dokazivo štetne za hrvatsku državu i za hrvatske građane. Dodijeliti koncesiju za takav objekt kao što su Kupari, za tako smiješan iznos i bez uzimanja garancije banke za izvršenje ugovorne obveze jest nesavjesno poslovanje i zlouporaba položaja. Jer u ovakvoj vrsti poslovanja je uobičajeno da kada dajete nekome tako vrijednu imovinu, da je taj dužan dati jamstvo za izvršenje preuzetih obveza. Isto tako, on mora jamčiti da će ugovorna obveza u određenom vremenskom razdoblju biti realizirana. Kroz Plenkovićeve medijske spinove, a medijski spinovi su jedino što Plenkovićeva vlada radi, tvrtka ministra Paladina tvrdila je da je za nerealizaciju projekta odgovorna lokalna samouprava, što je samo dokaz nesposobnosti dotičnoga, jer ne postoji općina ili županija koju se ne bi dalo uvjeriti da se u zadanim zdravim okvirima prilagodi projektnim ciljevima te omogući izgradnja vrhunskog turističkog resora. Činjenica da 7. godinu na tom projektu nije ništa učinjeno, da vlada nije raskinula navedenu koncesiju i nije zatražila naplatu od investitora koji nije izvršio svoje ugovorne obveze, jest ogromni skandal. Imenovati pak dokazano nesposobnu osobu za ministra koji treba efikasno i brzo rješavati upravo zadatke slične projektu Kupari, a u kojemu je potpuno zakazao, govori o oholosti i štetnosti djelovanja Plenkovića i njegove vlade. Isto tako je nedvojbeno da je Plenković za novog ministra odabrao čovjeka koji je na primjeru Kupara nanio štetu državnom proračunu i to jasno potvrđuje da Plenković oko sebe okuplja samo ljude koje ucjenjivanje može prisiliti da ga slijede u njegovoj štetnoj politici za Hrvatsku. Dostojanstvena i moralna osoba zasigurno ne bi pristala biti dio Plenkovićeve vlade. Jer od ministra Zdravka Marića, Čorića, Aladrovića do njemu dragog potpredsjednika Miloševića, Plenković je okružen ljudima protiv kojih se u svakom trenutku, ukoliko to nekome odgovara, mogu otvoriti kazneni postupci, to jest može ih se uhititi. Rezultat politike ucijenjenih i nesposobnih ministara hrvatski građani osjećaju na svojoj platežnoj moći koja je nakon Bugara najniža u Europskoj uniji. Zato je naša domoljubna i građanska dužnost svrgnuti uzurpatorske, korumpirane strukture te uspostaviti vladavinu prava u našoj lijepoj Hrvatskoj u kojoj će se red, rad i moral nagrađivati, a nered, nerad i korupcija sankcionirati.